Dakle, koja je osnovna razlika, to ja često sa svojim studentima zapravo razgovaram, koja je razlika između odgoja neandertalaca i odgoja čovjeka? Neandertalci su bili vrsta koja je živjela prije 250.000 godina, dakle, koja je bila izuzetno prilagođena svojim biološkim osobinama za život u Europi, koja je tada bila zapravo velikim dijelom pod ledom. I oni su bili vrlo uspješna vrsta koja je dugo vremena odoljevala prilično teškim životnim uvjetima. I sad, što se zapravo dogodilo da tako jedna uspješna vrsta nestane, a jedna vrsta koja je u tom smislu čak i bila manje uspješna, manje prilagođena, pa čak i po svojim nekakvim mogućnostima, po oruđu koja se imala, po načinu života, je zapravo prije 40.000 godina bila manje razvijena i manje uspješna od neandertalaca. Međutim, ono što se, što se zapravo dogodilo i što je bio problem kod neandertalaca je to da su oni bili previše dobro prilagođeni za određeni način života. I kad s obzirom da u prirodi se uvijek događaju neke promjene bez obzira da li je čovjek tome uzrok ili ne, ili je nešto drugo razlog promjena, oni kad su se počele događati promjene, oni zapravo više nisu imali odgovore. Su imali previše, da tako kažemo, dobro ustrojen način života koji nisu stoljećima mijenjali. Međutim, vrsta koja je tada živjela zajedno s njima se našla u vrlo sličnoj situaciji. Mi smo biološki isti kao i naši preci prije 40.000 godina. Međutim, ti naši preci su bili, to je isto zanimljivo, vrlo slični neandertalcima po načinu života, ali su oni u jednom trenutku počeli mijenjati svoj način života. A to što su počeli mijenjati, to se, dakle, oni se nisu bolje prilagođavali uvjetima života, nego oni su počeli činiti nešto što u tadašnjem smislu je zapravo bilo iracionalno. Oni su se počeli baviti nečim što u principu nije imalo nikakvog utjecaja na preživljavanje, ali bar prividno nije imalo. Oni su počeli se baviti umjetnošću, počeli su slikavati pećine, nastambe u kojima su živjeli, počeli su se ukrašavati, koristiti nakit. Sve to zapravo im u principu nije pomagalo u preživljavanju. Ali to pokazuje da su oni razvili jedan novi pristup, novi način života. Dakle, oni su živjeli ne samo po principima nužnosti preživljavanja, već i po principima ljepote. I taj iskorak iz svijeta nužnosti u svijet slobode je njima omogućio zapravo da oni stvaraju svoj svijet, koji nije bio više prirodni svijet, nego je to bio zapravo čovjekov svijet. Svijet koji je čovjek stvarao. I u tom smislu oni više se nisu samo nastojali prilagoditi postojećim uvjetima, već su zapravo uvjete prilagođavali se. I u tom smislu, ako govorimo o odgoju neandertalaca, zapravo neandertalci su stoljećima prenosili isti način života sa starije generacije na mlađe. I ukoliko odgoj smatramo da je prenošenje iskustava, vrijednosti, načina života starijih generacija na mlađe, onda se nismo puno dalje makli od neandertalaca. Međutim, odgoj je u principu postajanje čovjeka. E sad, što je to čovjek? Ako želimo zapravo se baviti odgojem, onda se uvijek moramo zapitati što je to čovjek. A čovjek je ono što smo postali prije 40.000 godina, prihvaćajući taj jedan revolucionarni način života, dakle način života koji se ne zasniva samo na preživljavanju, već polazi od umjetnosti, kreativnosti, stvaralaštva i tako dalje, koji se zapravo zasniva na slobodi. I ako je to čovjek, onda mi bi trebali u odgoju se baviti upravo tim, da čovjeku potičemo i omogućujemo mu da razvije upravo te stvaralačke, kreativne, slobodarske.